U BiH i Republici Srpskoj sve više djece i odraslih koji prose na ulicama, dok je u brojnim zemljama Evropske unije prosjačenju odavno došao kraj, u našoj zemlji uzima sve više maha. Takav primjer dolazi iz Prijedora. Prosjačenje u Prijedoru postalo je svakodnevnica. Od drugog grada po veličini u Republici Srpskoj, u Prijedoru život na granici siromaštva. Kažu to građani sa kojima smo razgovarali. U policijskoj upravi potvrđuju da je grad na sane ovih dana opsjednut prosjacima. Navode da je prosjačenje kao društveno neprihvatljiva pojava postalo problem Prijedora. Među njima dominiraju najviše žene koje vrše prosjačenje koristeći za te svrhe i malu djecu. Poređenja radi, u prošloj godini, odnosno za prvih 6 mjeseci prošle godine, registrovano je 9 takvih prekršaja na području policijske stanice Prijedor 1, dok je u ovom periodu, znači turističke sezone, period znači od 26. do dana današnjeg, na području ove policijske stanice je registrovano 12 takvih prekršaja. Prijedorčani se žale da ih u užem centru grada, na mostovima, ugostiteljskim objektima, prosjaci gotovo svakodnevno vuku za rukave. Navode da im nije prijatno vidjeti u centru grada toliko osoba koje traže milostinju, posebno kada grad na sani posjeti dosta turista. Neprijatno kad sjedemo na astralni, jedni traže, drugi odvoje, nakon 5 minuta jepe drugi dođu. I stalno traže. To treba riješiti na njihovu državu, na vas i tako to. Svjetska kriza, ekonomska kriza i kod nas i u svijetu, a kod nas i pogotovo. Ljudi nemaju posla i zbog vlasti, to je to, politike i to je, mislimo, zbog toga da se to dešava. Najviše povećavanje. Ekonomska situacija. Socijalna slika na području Prijedora pokazuje da grad ide u negativnom pravcu i lokalna vlast u zadnje 2 godine dovela je Prijedor u poziciju da sve više građana ulazi u vode prosjačenja. Ističe Duško Ivić, potpredsjednik DNS-a i šef kluba poslanika stranke u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dodaje da Prijedor ima bogate resurse i industrijske kapacitete koji bi trebali da prednjače u razvoju grada i poboljšanju materijalnog položaja stanovnika, ali u ovom režimu Prijedor postaje sve siromašniji. Sve što se događa u gradu Prijedoru ide u tom pravcu da grad Prijedor je siromašniji i nažalost sve više građana Prijedora će se odavati prosjačenju i tražiti novac. Znači, zadatak institucija je da vodi računa o svojim građanima, zadatak institucija da iskoristi prirodne resurse u bogaćenju građana Republike Srpske, ne samo mislim u bogaćenju, da građani Republike Srpske bolje žive. Postavlja se pitanje da li će i kada nadležni shvatiti šta im je zadatak ili će Prijedor sve dublje ulaziti u jazbinu siromašnih i socijalnih slučajeva.